Što znači pojam konstitutivnosti koji je jučer podigao najviše prašine u Europskom parlamentu, objasnio je izvjestitelj Paolo Rangel. Mi koji smo članovi Europske unije vjerujemo u jednakost, da svaki čovjek ima pravo na glas. Jedan čovjek, jedan glas. Ali vjerujemo u identitet država članica. Prema tome, kada se na vijeću glasa ili kad postoji proporcionalnost u Europskom parlamentu, priznajemo da Europska unija također ima konstitutivne narode i da poštuje pravo svakog građanina da ima sva temeljna prava, uključujući i pravo glasa. Prema tome, to nije nemoguće. Upravo suprotno, moguće je pomiriti ta dva načela. Nisu svi zastupnici prihvatili pojam konstitutivnih naroda. Amandman na nacrt izvješća imao je izvjestitelj u Sjeni za grupaciju socijalista, kojim je zasmetao pojam konstitutivnih naroda. Kazao je kako zastupaju stav jedan čovjek, jedan glas. A gospodin Kosner je sa ovim nerealnim stavima i u prošloj rezoluciji doveo do toga da se izbaci pojam konstitutivnosti, znači socijalisti skupa sa zelenima, koji su, ne želeći raditi kompromise sa našim izvjestiteljem, gospodinom Rangelom, doveli do situacije da se umjesto konstitutivnosti u tom trenutku spominje inkluzivnost, što je u drugim riječima podrazumijevalo i konstitutivnost, ali vidi se da je bilo pogrešno interpretirano i od strane unitarističkih orijentiranih snaga u Bosni i Hercegovini. A upravo konstitutivnost stoji u Daytonu i Ustavu. Rušenjem konstitutivnosti ruši se temelj Bosne i Hercegovine. Bitno je u ovom trenutku da mi kao zastupnici u Europskom parlamentu se razjasni da jednostavno moraju imati jedan nepristrasan pristup Bosni i Hercegovini i da se ne mogu neke nerealne ambicije ovdje pokazivati i graditi Bosni i Hercegovina na principu na kome nije ni opstala niti jedna druga centralistička država u prošlosti. Europska pučka stranka je jedina koja se iskreno i čvrsto zalaže za stabilizaciju BiH i jednakopravnost svih konstitutivnih naroda, kazala je Zovko. Meni je žao što niko iz konzervativaca nije bio da se oglasi. Znači, ISJAR nije imala svog izvjestitelja u Sjeni jučer da govori, pa se nadam da će i ta grupacija isto tako se malo više uključiti. Nacrt izvješća o BiH sada je otvoren za izmjene i dopune unutar Odbora za vanjske poslove, a glasanje odbora o konačnom dokumentu trebalo bi biti 2. lipnja. Izvješće nakon toga prelazi u plenarnu proceduru.